Usuđujem se, draga braće i sestre, zapitati vas tko ste vi, ne mislim izvan crkve. Vjerujem da poneki od vas već unutra u srcu ima spreman odgovor, pa kaže ja sam član crkve. Odmah bih u polemiku ušao. Ne, vi niste članovi crkve, jer crkva nije organizacija koja traži članove. Pa onda dok ima razloga, ja sam član organizacije, kad nema razloga ili interesa, više nisam član organizacije. Nego vi ste jednostavno crkva. Po čemu i kako? Pokušajmo po redu. U današnjem prvom čitanju čujemo iz 6. stoljeća svjedočanstvo, zapisano u prvoj knjizi o kraljevima. Mudri Salomon, jedan od najvećih židovskih kraljeva, smatrao je da treba izgraditi hram i u hram smjestiti kovčeg saveza i u tom hramu susretati prisutnost onoga Boga koji je posvjedočio da je Bog čovjekov saveznik. To znači, točnu je dijagnozu napravio kralj. Čovjek je biće odnosa, ili bolje u množini odnosa. To mi jako dobro znamo. Malo dijete, kad ga ne bismo stavili negdje da živi u odnosu prema svojoj majci, prema ocu, prema drugim ljudima, teško je vjerovati da bi se probudilo na neponovljivu osobnost. Kad bismo malo dijete poslali negdje gdje nema nigdje nikoga od ljudi, je li bi se probudilo na osobnost i što bi ono dijete bilo ili tko bi ono bilo? Ja kad pogledam tebe, onda sam svjestan sebe. Ja drugačiji od tebe. Ja iskustveno dohvaćam svoju jedinstvenost i neponovljivost osobe. Ja svoj identitet dohvaćam. Kad ne bi bilo tebe, vas, drugih, ja ne bih zapravo na kraju znao tko sam ja. Postoji i druga nevolja, što drugi kojega susrećem u svom životu može u odnosu prema meni biti pokvaren, zao, sebičan. Na kakvu osobnost se ja mogu pokraj takvoga probuditi? Na neku osobnost u sebi zakočenu, negdje tanku, slabu, možda čak i izgubljenu. Stoga je silno važno ko je onaj na mom životnom putu prema kojemu ja živim odnose i on prema meni. Postoji pučka naša izreka, s kime si, takav si. Baš u tom smislu što nas odnosi zapravo impregniraju duboko u našem duhu i postaju naša sudbina. Razumio kralj Salomon da nije dovoljno samo ljudske odnose uspostavljati da bih ja rastao na razini života, nego da je potrebno uspostavljati odnos i prema Bogu živome. I to ne prema onome Bogu nepoznatom, dalekom, nego prema Bogu iskustva Otaca, koji se objavio naročito kao Bog slobode, kad je svojom inicijativom Mojsija pozvao da bude njegov suradnik u izvođenju naroda iz egipatskog suženstva, pa da narod postane narod savezništva i on po savezu da bude trajno prisutan među svojima i narod kroz odnos s Bogom bude uzdignut na najvišu razinu postojanja. Probuđen ne malo, nego najviše, najsnažnije, najdublje.
To je razlog da je kralj Salomon izgradio hram i hram postao mjesto molitve. Molitva je baš to, moj odnos koji živi u meni, živ u meni prema Bogu. I ja kroz taj odnos ulazim ne tek u neki dodir s Bogom, nego dolazim u dodir sa samim sobom u najdubljim dimenzijama moga bića. To znači, postoji prisutnost. Prema prisutnosti ja gradim svoj odnos. Prema prisutnosti pisanoj velikim slovom. Maknite tu prisutnost iz našeg života, Božju prisutnost. Na koje dimenzije smo sveli svoje postojanje i što se može ostvariti u našem osobnom životu? Može, može nešto. Recimo da se može puno, ali ne može sve, sve ono za čim ja čeznem i što ja želim postati. U današnjem evanđelju Isus nastupa u raspravu o hramu. O hramu kao prostoru, mjestu Božje prisutnosti prema kojoj se njeguje svoj odnos da bi se raslo na razini života. Pretvorili Židovi Salomonov hram, mjesto molitve, čuli ste, u mjesto trgovine. Pa onda više nije prisutnost Božja bila prva i najvažnija, niti savez koji je Bog uspostavio sa Židovima po onim pločama saveza, po kovčegu saveza, nego postalo najvažnije trgovanje. Što se i kako čovjek može ostvariti kroz trgovinu? Može na materijalnoj razini, ali to je premalen odnos prema materijalnoj stvarnosti da bih ja mogao rasti onoliko i onako kako ja čeznem i želim, kako sam kodiran na razini života i kako trebam rasti. Stoga Isus zna točno formulu zapravo po kojoj je čovjek stvoren i po kojoj može izrasti i zna da u takav odnos pretvoriti hram Jeruzalemski, da to znači da hram više ne služi čovjeku, nego služi nečemu drugome i da je Bog postao drugorazredan u svojoj prisutnosti, van sve. I rasprava o hramu. Gdje je prisutnost Božja? Isus za sebe kaže da je on hram. Razorite ovaj hram i ja ću ga za 3 dana izgraditi. Govorio je o sebi, o hramu svoga tijela, kaže evanđelist. Dakle, prisutnost Božja postala opipljivo nazočna među nama onda kad je Sin Boži odvijeka uzeo tijelo, utjelovio se, postao jednim od nas i naš odnos onda prema Bogu najbolje se izgrađuje baš u toj osobi, kao u hramu prisutnosti Boga živoga. Ali uvjerava nas u današnjem drugom čitanju sveti Petar da se s Isusovim utjelovljenjem, kad je on postao čovjekom i njegovo tijelo postalo hramom prisutnosti Božje među nama, i to one prisutnosti, one Božje ljubavi koja je pobjedila i smrt, uvjerava nas sveti Petar da se i s nama tada nešto dogodilo. Jer, molim vas, nije samo čovjek taj koji želi izgrađivati odnos prema Bogu da bi on rastao, nego prije čovjeka Bog je inicijativu imao, pa on, Bog, uspostavlja odnos prema čovjeku u Isusu Kristu, takav odnos da je postao jednim od nas. I onda mi, ljudi, imamo priliku za susret. Za susret s Božjom inicijativom koja je išla za nas do kraja, do usmrt. I u toj inicijativi Božjoj, naš odnos s tom inicijativom Božjom, šansa je najveća.
Nema veće inicijative ni Božje ni ljudske, nego li je Isus Krist. I odnos onaj koji mi izgrađujemo s njime, tu se gradi. Gradi živi hram. Petar kaže, Isus Krist temelj, svojom mukom, smrću i skrsnuću, ljubavlju koja pobjeđuje i smrt, a mi ugrađeni u njega kao živo kamenje, i tako se izgrađuje duhovni hram. Ali uvijek u Isusu Kristu, kaže sveti Petar. Mi duhovni hram. Veličanstveno je ono što Petar tumači svojima na svršetku današnjeg čitanja. Kad im kaže tko ste vi, ne članovi tek crkve. Vi ste rod izabrani, kraljevsko svećanstvo, sveti puk, narod stečeni, da navještate silna djela onoga koji vas pozva iz tame k divnome svjetlu svome. Svatko od nas u Isusu Kristu postao hram. Hram, prostor prisutnosti Božje. Svi vi koji ste kršteni, vi ste ucijepljeni u Isusa Krista, u njegovu tjelesnu muku i smrt dodirnula svakoga od nas u krštenju Isusova tjelesnost, naša slabost našega tijela, označena i bolešću i prolaznošću, kad je sjedinjena s Isusovom slabošću trpljenja na križu, dobiva sasvim druge dimenzije, sasvim drugi smisao. Izvan toga Isusovoga dijela trpljenja, muke i smrti za nas, ljubavi Božje za nas, naša trpljenja mogu postati neplodna, ali u njemu uvijek plodna. To je, mi smo postali, dakle, hram ukoliko po svom životu, ukoliko svoje trpljenje, svoj rad, svoje obiteljske radosti, ali i terete, i sve što jesmo i sve što djelujemo, prikazujemo s Isusom Kristom Bogu. U tom smislu mi smo svi postali svećenici koji prikazuju žrtvu Bogu živome. Kad se susretnemo u crkvi i kad pogledamo ovu zgradu, zdanje, ona nas podsjeća tko smo mi postali u Isusu Kristu. On hram Boga živoga, prisutnosti Božje. On nas uspostavio da mi u svojoj tjelesnosti budemo također hramovi prisutnosti Duha Svetoga i da prinosimo žrtve s njime Bogu. I kad se sastanemo u crkvi i zajedno sa svećenikom prikazujemo njegovu žrtvu s križa koju slavimo na oltaru, onda vam se događa otajstvo Božje prisutnosti, našeg odnosa s Bogom na najdubljoj razini, i onda vam u nama se izgrađuje ono duhovno zdanje koje je Bog kadar u nama izgraditi svojom ljubavlju koja pobjeđuje smrt, i to za vječnost. Koji li je to dinamizam, molim vas, u koji nas Bog želi uvesti i u kojem nas želi imati? Idemo mu danas zahvaliti da upravo takvoj crkvi služi naša Požeška biskupija. Služi biskupi svećenici, zajedno s vjernicima. Pa onda, usred nevolja razno raznih, od gospodarskih i političkih do zdravstvenih, mi znamo da nismo u njima sami i da nije među nama odsutan, nego je prisutan Bog, ondje gdje se pati i trpi, u tjelesnosti naše prolaznosti, prisutan je On i izgrađuje našu i svoju vječnost u nama i po nama. Želio bih samo spomenuti kako sveti Pavao sve ovo o čem govorimo i razmišljamo i govorimo, naziva tijelom Kristovim. A vi ste tijelo Kristovo. Ko to vi? Svi koji su u krštenju pritjelovljeni njemu, postali crkva njegova, koja je tijelo njegovo,
vidljiva stvarnost Isusova, to je crkva, opipljiva stvarnost Isusova, opipljive rane njegove, trpljenje njegovo, ali na neki način opipljiva i pobjeda njegova uskrsnuća. Draga braćo i sestre, želim vam da na tom obzoru vjere pokušate promatrati sebe i razmišljati o tome tko sam ja po onome što je Bog ostvario Isusu Kristu i da shvatite da je svako od vas ugrađen u Božje djelo, u Isusovo djelo, i dokle god ste vjerni tom Božjem djelu, vi ne možete biti izgubljeni. Neka svi oni u našoj biskupiji koji žive od te svijesti vjere budu radosni i ponosni što ne pripadaju bilo kakvoj organizaciji, nego baš Isusovoj crkvi, za koju je poželio Papa Ivan Pavao II. Da ovdje na ovim prostorima naše hrvatske domovine živi kao Požeška biskupija. U mjesnoj crkvi, u Požeškoj biskupiji, kao i u drugim mjesnim crkvama, ostvaruje se, kako tvrdi Drugi Vatikanski sabor, jedna sveta katolička i apostolska crkva. Ostvaruje se u tebi i u meni. Mi smo ta stvarnost Božja. To je naš ponos. To je naša radost. I u toj svijesti još jedan put čestitam vam 23. obljetnicu uspostave naše biskupije. Amen.